Kakvih li dana? Riječima Nikolice Bunića nakon doživljaja u Dubrovniku, neposredno nakon velike trešnje, možemo opisati cijeli njegov život. Bio je mlađi sin poznatog dubrovačkog patricija, državnika i pjesnika Ivana Bunića Vučića. U rodnom gradu se školovao, njemu služio, za njega živio i za njega spremno umro 16. kolovoza 1678. Nikolica je postao gradski ekonom za žito, kapetan na Brgatinu, a onda po potrebi i odvjetnik u diplomatskoj misiji za Republiku. Do velikog potresa Bunić je bio među rijetkim patricijima koji je pohitao spasiti što se može, uspostaviti red u velikom metežu i pljački. Prvi put u diplomatsku misiju na port u Carigrad išao je baš poslije trešnje. Trebalo je Osmanlije uvjeriti da se Dubrovniku smanji harač nakon nesreće. Jaketa Palmotić, njegov suputnik u misiji, opisao ga je kao neoženjenog, pobožnog, s jakim osjećajem domoljublja. Posao su sretno obavili, a Nikolica je nakon povratka postao član senata, knez, sudac, konzul civilnih poslova, da bi onda opet bio određen da ide do porte. Diplomatska misija s Marinom Kučitićem zapela je već u Sarajevu. Čudnim i zaobilaznim putevima vodili su ih do sultana. Dubrovački poklisari nisu htjeli dati mito. U Silistriji su dobili vijest da im je harač smanjen, ali nisu ni na to pristajali. Završili su u tamnici, u odaji bez ikakva svjetla, smrdljivoj, sokovima na rukama, vratu i nogama. Mi smo spremni trpjeti svako zlostavljanje za spas mile nam domovine i molimo Boga da naše muke i trudi budu joj ikako od koristi, javljao Nikolica Bunić iz zatvora u kojem je bez mogućnosti ikakva liječenja umro. Dubrovačka Republika njegovu žrtvu znala je cijeniti. Hrabri poklisar bio je i pjesnik. Taj dio njegova života do danas je zanemaren.